U 12. smo redku Isusove svećeničke molitve. U 12. redku čitamo, dok sam ja bio s njima, ja sam ih čuvao u tvom imenu, njih koje si mi dao i štitio ih, te nije da od njih ne propade, osim sina propasti, da se ispuni pismo. Ne bi bilo pametno da shvatimo stvari krivo. Isus molio oca da ih sačuvao u svom imenu, Sad kaže da ih je on čuvao dok je bio s njima kao da e, otac čuva kad sin ode kad je sin tu onda ih on čuva nije to smisao i otac i sin i duh sveti su jedne naravi jedan su bog oni čuvaju ali ovdje je ovim izražena e, ovim čuvanjem vlastitost osoba ali to ne znači da kada sin ode, da on više ih neće čuvati. Čuvat će ih i u zajedništvu s ocem. Ali dok je on bio s njima na način kako je bio zemaljski, oni su na jedan poseban način, učenici, kušali, osjećali Božju brigu, skrb, kako se otac brine za njih preko Isusa, kako ih čuva. Čuvanje je jaka riječ. On je Isus je molio da ih otac sačuva, Kaže on, ja sam ih čuvao. Samo ljubav je ona koja čuva drugoga. Za razliku od zla, od onih koji, me, koji, ne vole, koji nisu prema meni dobri, ili oni koji ne poštuju me, ne čuvaju, ne čuvaju moje osjećaje, ne čuvaju moje, moje dostojanstvo. Isus čuva. Isus čuva čovjekovo srce. On čuva srce svojih učenika, čuva njihove tajne. Čak ih čuva onda kad se oni ne čuvaju. Čuva ih od, njiho i od njihovih slabosti. On ih čuva, druge riječima to izraza izraz za ljubav. To je jaka riječ. Čuvati je jak glagol. I može čuvati samo onaj koji voli. To je glagol koji odgovara onome agape. Čista dobrohodnost, nježnost, nježna ljubav. Dobrohotna, milosrdna. Čuvao sam ih u tvom imenu. Dakle, čuvao sam ih u tebi. Isuseva zadatak s kojim je došao na ovaj svijet je da ljude sabere u jedno i da nas, saberući, čuva u ocu u Bogu. Da nas uvodi sve dublje u Božije otajstvo. Tu smo sigurni, tu smo dobro. Kaže, čuvao i štitio ih. To odgovara taj jedan glag drugome, štititi. Te nije nad od njih ne propade osim sina propasti, odnosi se na judo, koji ga je izdao, koji se odvoji od njega. 13. a sada, 13. redku čitamo, a sada k tebi idem i ovo govorim u svijetu, da imaju puninu moje radosti u sebi. I ovo govorim u svijetu, a u 11. je redku rekao, ja više nisam u svijetu, kao da je kontradikcija. To nije kontradikcija. Kad Isus rekao u 11. redku, ja više nisam u svijetu, on je već na jedan način se odvojio, jer je u svojim mislima u smrti, u muci, on je već gotovo otišao, zato i kaže to, to vidimo da on kaže, ja sam ipak još tu, zato kaže, ovo govorim u svijetu, ide ocu i sve ovo što govori, govori e, njima, da bi oni imali puninu radosti u sebi. I to i opet izražava Isusovu dobrotu, Isusovo srce, Isusovu ljubav prema učenicima, prema nama, prema crkvi. Sve ovo, ovaj govor u svećaničkom moletu, čitamo, razumijevamo kao neko, nešto zbog čega Isus hoće da imamo puninu radosti. Sve ovo On govori i nama pomože da razumijemo kako bi mi imali radost u sebi. A imati puninu radosti u sebi znači Vjero, vjerujući Isusu primati sve dublje oca. Imati puninu radosti u sebi znači imati Boga, oca, sina i duha u sebi. Radost je Bog. Puninu moje radosti, punina Isusove radosti je Otac. Ako imamo puninu njegove radosti u sebi, imamo oca. I možemo izraziti ovu riječ, sve ovo što On govori u svijetu svojima i nama, da bi imali puninu radosti u sebi možemo to protumačiti kao tu puninu radosti kao e, nešto tako duboko nešto što njih nadilazi nešto što je veće od učenika a izražava se riječju koju smo čitali da budu jedno kao i mi dakle punina radosti je zajedništvo oca i sina, jedinstvo, pa tako i u ljudskoj naravi, među svim ljudima bude takvo jedinstvo. Dakle, to je ta sjedinjenost nas s Bogom. To je ono, kad Isus kaže da ja budem u vama i vi u meni, ja u ocu, Dakle, to je to uzajamno prožimanje. To je u biti ljubav. Punina radosti je ljubav Boga prema nama, trojstva i nas prema Bogu, ljubav koja prožima sve i čini radost, puninu radosti u biću. Sve on to govori upravo zato da bi mi te stvari razumjeli po njima, po njima ušli u te tajne, živjeli od njih i da se srce hrani od toga ispunja. Ja sam im predao tvoju riječ, u četrnestom redku čitamo, svijeti zamrzi jer nisu od svijeta kao što nija nisam od svijeta opet tema koja u Isus kaže da su oni primili njegovu riječ, a ta riječ koju su primili nije njegova nego oca, predao im je očevu riječ, u toj očevoj riječi, svim njegovim riječima, Isus im je u biti objavljivao oca i otkrivao oca. I oni zato, jer su primili tu riječ, povjerovali joj, oni su se odvojili od, od svijeta, iako su još u svijetu, iako su još među ljudima, oni su se odvojili. E, ne molim te da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih očuvaš od zloga. U 15. redku čitamo to upravo znači to. Učenici su i dalje u svijetu, među ljudima, ali ih je on, jer im je predao očevu riječ, jer su povjerovali tome, e, odvojio od svijeta. Oni više ne žive po požudama kako svijet živi, nisu više usmjereni prema strastima svijeta vlasti moći oholosti nego prema ocu zato i svijet ne voli jer nisu od njega kaže isus na drugom mjestu isto u ivanovom evanđelju da ste, da ste od svijeta da ste isti kao i drugi svijet bi vas volio jer niste kao drugi svijet vas ne voli kao što ni on nije od svijeta šestnestom redku nastavljamo oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Kao što Isus nije od svijeta, Isus nikad nije bio od svijeta. On je od uvijek od oca, od vječnoga, rođen, jedinorođenac. Ali oni koji su njegovi, oni su bili od svijeta, sada više nisu kao ni on. U sedamnestom redku vidimo upravo razlog, odnosno što je to još više, što ih je odvojilo da nisu od svijeta, da nisu svjetski, da ne razmišljaju na svjetski način. Sedamnestom redku posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Ono što ih je odvojilo, dakle, što izbog čega ih je svijet zamrzio, izbog čega ih svijet ne voli, je istina. Oni su u istini. Zato što su primili njegovu riječ, a njegova riječ koju je Isus rekao je očeva riječ, ona je istina. U toj riječi su primili samog Isusa, jer Isus kaže, vidimo na Ivanovom evanđelju, Ivan kaže da je u početku bila riječ, da je riječ bio Bog i da se ta riječ utjelovila, riječ tijelom postala, to je sam Isus. Oni su primili tu riječ, povjerovali joj, ta riječ je istina, jer Isus kaže ja sam istina, ja sam put istina i život. E to je taj razlog, uh, odnosno to je taj uzrok uh, odvajanja od svijeta. Budući da su primili, povjerovali i ušli su u istinu. I oni zrače istinom, oni zrače svjetlošću te istine. I to smeta svijetu. Svijet to ne podnosi, svijet hoće svoju istinu. Svatko želi biti u pravu. Svi želimo reći go prilike, to je moja istina učenici su odvojeni, odnosno odvojeni su za Isusa, za Boga, to znači da su posvećeni, odvojeni za Boga, kako bi primajući to svjetlo, donosili svjetlo istine svima, zato i svijet ne voli jer im smeta ta istina koja je jedna, apsolutna, objektivna, koja spašava. Posveti ih u istini. To je ono što Isus uvijek činio. On je sve dublje svoje uvodio u istinu. Objavljujući im riječ očev, On ih je dublje uvodio u istinu. Posvećivati se znači e, ulaziti sve dublje da sam ja odvojen, moje vrijeme odvojeno za gospodina, za Boga, za njegovu riječ. Posvećivati se znači ulaziti sve dublje u istinu. Jer svetost nije nešto što ulazi jedanput, nego je to nešto što nastaje. Nastaje tako što ulazimo u istinu, u zbilju, u ono što je realno. A njegova riječ je zbilja. Njegova riječ je sam Bog. Njegova riječ koju nam daje Otac je sam Krist. I zato je to posvećivanje u istini biti isto i odgovara onim riječima koje smo čitali, objavio sam tvoje ime. I one riječi u kojima on kaže da je očitovao oca učenicima. Posveti ih u istini. To se odnosi i na one riječi Duh Sveti će vas uvoditi u svu istinu i očitovati vam sve. Dakle, Duh Sveti će biti onaj koji će ih posvećivati, koji će im koji će ih nadahnjivati da ulaze u istinu Kristovih riječi, da se na taj način odvajaju od riječi, odnosno od mišljenja, ideja, ovoga svijeta, načina kako svijet razmišlja, jer Kristova riječ i njegova poruka nema veze s načinom kako svijet funkcionira, samim time kada se prihvaća, dakle, Kristova riječ i u nju dublje ulazi, čovjek se odvaja od svjetskog načina razmišljanja. Posveti ih u istini. Tvoja je riječ istina, Čitamo u 18. kao što ti mene posla u svijet, tako i ja posla njih u svijet. Isus im je rekao da ovim ovom redku, im je rekao i nama govori da naše posvećivanje u istini i naš ulazak sve dublje i otkrivanje istine, odvajanje vremena za Boga, nije nešto samo za nas, nego mi po toj spoznaj po svjetlu koje smo primili, pozvani smo biti svjetlonoše, donositi svjetlo, kao što je otac poslao sina, dao njemu svjetlo, dao njemu samoga sebe i sin nam je donio oče u objavu, tako i Isus koji se u nama nastanjuje po svojoj riječi, po odva, kada odvajamo vrijeme za njegovu riječ, da je upijamo, da od nje i od nje živimo, da u njoj se posvećujemo, tako bivamo s tom riječi preobraženi, primamo, primamo samoga Krista i onda nas to čini vjerodostojnim svjedocima da možemo ići u ovaj svijet, da možemo biti njegovi poslanici i donositi njega, prenositi ne sada više svoju riječ, nego njegovu riječ. A kada prenosimo njegovu riječ, prenosimo Krista, prenosimo i samoga Oca. Zato smo mi, kao i On, slični u poslanju poslanje je dakle u bitnome da preko nas kao što je preko Krista došla objava Boga i preko nas dođe u ovaj svijet svjetlost Božja a svijet će zamrziti učenike i nas i crkvu jer ne želi to iako dubine ljudske to hoće iako dubine ljudske traže Boga ipak svijet ne podnosi svjetlo jer želi ostati u tami jer su djela mu zla jer je potrebno na priznanje pokajanje poniznost koja će učiniti da se čovjek istinski ponizi pred bogom da skršena siromašna srca prizna svoj grijeh i da potom bude spašen budući da to svijet često odbija i ne želi onda progoni učenike budući da ne želi napraviti pod navodnicima sebi nasilje tako što će se pokajati i priznati čini učenicima crkvi nasilje od svijetih, zato mrzi. Zato Isus moli u 15. redku da ih očuva od zloga, jer će i zlo napadati. Zlo će ih pritiskati preko ljudi koji su njegovi, koji ne pripadaju ocu nego zlome. Napada će ih, zato moli oca za čuvanje od zloga. Očuva i nas gospodine u svojoj istini da rastemo u svjetlu i potom je uzrastemo do punine Božije da odražavamo i mi tebe i prenosimo u ovaj svijet sjaj vječnog svjetla, sjaj oca, sjaj raja.